participants, Cetini, Igor Ruan, Kordiero, trener momčadi Ivo Jukić, suci današnjeg susreta su prvi sudac Edo Bulić iz Splita, drugi sudac Antonio Mutić iz Šibenika, treći sudac Tonko Turica iz Tisno, delegat susreta Željko Šimunac i mjeritelj vremena Ante Čajić. Jedna mala svečanost prije početka susreta za svoj 100. nastup. Pozdravite ga pjesmom, prigodni dres, dobit će od predsjednika kluba Ivor Šuljić. Yeah, that's 3 seconds.